Dobar dan, ako može jedan like za ovu pitu od špinata, mnogo mi znači. 2 jaja i 300 grama sira. Tristo grama svježeg špinata ili zamrznutog, prethodno odmrznutog i ocijeđenog. 200 grama kukuruznog brašna. 200 ml mlijeka i šolja jogurta. 150 ml ulja. 200 grama brašna i prašak za pecivo. Izmiješajte. Prespite u posudu za pečenje i pecite. Ova pita je brzo gotova, a možete je poslužiti za sve prilike od doručka do večere kao samostalno jelo ili kao prilog. Hvala što ste gledali moj video.